stigle rode u grad Otočac. Inače, prije rata su bile na našoj kući. Vjerovatno sada traže lokaciju. Tako da, lijepo je. U Brinju imaju isto tamo kod Asovića. Bilo bi lijepo da je ovdje nađu stanište, jer ima tu vode, močvare. Baš su lijepe. Inače se nalaze na zgradi Hrvoja Pavičića, on je većim dijelom vlasnik ovih nekretnina gore, tako da možda i on dozvoli da se one gore nastane malo. Je to sezonski, ali bit će dobro. Eto, dobro došle u grad Otočac.